Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti mreže TV Split. Gospodarstvo je tijekom korona krize doživjelo najveći udarac nakon što je većina malih poduzetnika slijedom mjera nacionalnog stožera morala zatvoriti svoja vrata, a neki su morali i otpustiti dio svojih radnika. Država im je kroz naknade zaposlenicima pokušala pomoći, ali to je bila tek dovoljna kap da poduzetnicima održi glavu iznad vode. Nakon što su mjere stožera popustile, opet je nastao kaos, posebno kod tumačenja propisanih epidemioloških mjera Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Poručuju poduzetnici i naglašavaju kako to dovoljno govori o kvaliteti komunikacije nadležnih tijela prema poduzetničkoj zajednici. Udruga Glas poduzetnika smatra kako vlada diskriminira pojedine poduzetnike, što se najbolje pokazuje u nedopustivim propisima u pravilima za nastavak mjera pomoći poduzetnicima. Nakon što su istekle mjere u svibnju i nakon produženja mjera za lipanj, dolazimo u situaciju da su one neravnomjerne, da su parcijalno napravljene, da nisu kreirane kako je trebalo biti kreirano, te imamo sada mnogo firmi koje nisu ušle u te mjere, a među njima su i firme od ne samo 50% pada prihoda, nego i do 100% pada prihoda. Tako da ono na što mi stalno upućujemo pozornost, skrećemo pozornost, je to da imamo osjećaj da onaj ko kroji te mjere ne doživljava gospodarski sektor u potpunosti, te ne shvaćaju u potpunosti problematiku s kojom se mali poduzetnici, pogotovo mikropoduzetnici, nalaze. Velikim naporima gospodarstvenika u mjere za lipanj uvrstile su se i one djelatnosti koje potpuno ovise od turizma, poput suvenirnica, ali i u tu mjeru uključeni su samo oni s do 10 zaposlenih. S druge strane imamo drugu mjeru skraćenog radnog tjedna, gdje je opet napravljeno parcijalno i u tu mjeru ulaze tvrtke koje imaju preko 10 zaposlenih. Onda se pitamo, a šta je sa mikro poduzetnicima koji imaju manje od 10 zaposlenih? Jer u biti izgleda da hrvatska vlada, trenutno vladajuća stranka, ne shvaća ili ne želi shvatiti ili ne obraća dovoljno pozornost da mikro i mali poduzetnici čine 50% hrvatskog gospodarstva i 50% zaposlenih. A ako se prepusti mikro poduzetnike propasti, odnosno da ostanu prepušteni sami sebi, mi ćemo imati jedan nevjerojatan val koji će već sada u 7. mjesecu krenuti, nevjerojatan val otpuštanja i likvidacije tvrtki. Udruga poduzetnika upozorava da je koronavirus uzrokovao poteškoće od kojih će se gospodarstvo oporavljati najmanje 2 godine, a pravi razmjeri štete vidjet će se već u rujnu, kada su moguća i brojna nova otpuštanja. Ono čega se mi u udruzi pribojavamo, to je situacija u 9. i 10. mjesecu kada svi shvate da od sezone je bilo malo ili ništa, odnosno da se ostvarilo 10, 15, 20% prihoda od prošle godine. Uzmimo da su više manje svi u kreditu, u leasingu. Tu imamo isto probleme sa bankama, leasing kućama koje nisu se pokazale kao dobri partneri, koji pokušavaju dodatno zaraditi na ovoj situaciji. Ja bih čak rekao da ulaze u korona profiterstvo. I po isteku turističke sezone imat ćemo situaciju koju hrvatska država neće moći podnijeti. Isto tako, državna kasa jest prazna, mi smo toga svjesni, novca nema, nemoguće je konstantno zaduživanje države. Dakle, potrebne su hitne reforme, pogotovo na rashodovnoj strani proračuna. Dakle, potrebno je rezati, potrebno je provesti reforme o kojima se priča godinama, desetljećima i koje se još niko nije usudio učiniti. Mali poduzetnici problem imaju i s lokalnim zajednicama koje nisu prepoznale njihove probleme. Ulaziš u novi posao. Ja nisam koristio nekakve, ne znam, magična sredstva ili financije od države da bi ja to pokrivao. To su moja sredstva, zarađena od strane moje firme tokom prošle godine. Jel? I to se trebalo sve plaćati, financirati. Ok, bilo je tu pozitivnih stvari, zato što su neki ljudi izašli u susret, isto kao što sam ja nekima izašao u susret, u IT dijelu, jel? Gdje se nekakva održavanja, naročito osobama usko vezanima za turizam, nisu naplaćivala, jel? Ali neka to ne pita, najmodavac ne pita hoćeš li platiti, režije ne pitaju hoće li se platiti i tako dalje. Tako da, i sramotno je što je grad Split uopće napravio što se tiče komunalne naknade i
i takvih stvari i općenito. Ja sam konstantno bio na telefonu s njima, tražio sam informaciju o tome da li će biti nešto po pitanju rješavanja, da li će pomoći na nekakav način konkretan. I nisu baš pomogli. Mali i srednji poduzetnici smatraju da vlada donosi paušalne propise, ne razmišljajući sveobuhvatno i zaboravljajući mnoge poslovne subjekte. Zato od vlade traže sustavnost u donošenju propisa, imajući na umu sve poduzetnike. A strahuju li Splićani od koronavirusa i ponovnog takozvanog lockdowna? Provjerili smo hoće li se ove sezone kupati na plažama bez straha ili ipak uz mjere opreza. Doznala je to Ana Marija Alebić. Iako je proteklih dana potvrđen veći broj novooboljelih od koronavirusa diljem Hrvatske, Splićane to baš i nije uznemirilo. Ne bi trebalo biti neki teži posljedice. Pogotovo... Ipak je velik broj novooboljelih sad trenutno. No, dobro, to bi trebalo staviti u neke relativne okvire. Niko ne daje podatke koliko je u prethodnom razdoblju bilo novooboljelih od gripe ili od nekih drugih bolesti, tako da ne možemo tako jednostrano gledati kroz te podatke koje nam se sad trenutno serviraju. Ne znam šta bi rekla, da je tužno, jadno, ali šta ćete, šta je tu, ne? Bojite li se? Ne, ali nije mi ugodno. Bojim se, stvarno, bojim se. Stariji sam ja čovjek, imam doma obitelj, isto stariju ženu. Sigurno da se bojim, a što je najgore, ne vjerujem, jer vjerujem da dosta lažu. Ništa nisam, čega se bojati? Ne bojim se, ništa. Nema to, obična laž, bez veze. Izbacuju dezinformacije, to, ta korona, to je sve besmislenost. Pola testova što su radili uopće, koliko sam doznao sa strane nekog njemačkog doktora, rekao je da ne zna je li ih pola takvih validno. Ne, ja sam to davno prošla u Njemačkoj. Imala sam fibru i to su sad ti simptomi, to se sad događa, to je bilo 2000. godine. I kad sam se vratila, morala sam u bolnici odležati jedno vrijeme, jednu 7 dana i to se opet ponavlja, to će tako biti uvijek. A moramo se čuvati, ništa drugo. Drža se mjera i to je to. Rekli su da će dolaskom toplijeg vremena nestati i virus. A ne vjerujem to. To mislim da nema veze sa vremenom. To je previše napuhano, to je veće sile, malo su to da se ekonomija uništi. Previše dobro bilo da bi to je previše po meni napuhano. Ja se uopće ne bojim korone virusa, evo to sam shvatila nakon 7 dana, da jednostavno to je prolazno. Dolaskom toplih dana brojni su znanstvenici predviđali smanjenje broja oboljelih i slabljenje koronavirusa. Strah od prijenosa virusa putem mora kod Splićana ne postoji, jedva su dočekali veće temperature i odlaske na plažu. Sigurno ćemo se kupati, nije me strah, tim više što je po nekim pokazateljima da se ne prenosi virus morem, pa i nema previše kupača na plažama, turista gotovo da i nema, pogotovo u našoj regiji ovdje. Nešto možda Istra ima više, ali mi nemamo ovdje skoro nikoga, tako da svakako ćemo se kupati. Sad neka prevelika gužva da je, ne znam, 50 ljudi na plaži, isto se ne bi osjećalo ugodno, možda bi došla u rano jutro ili kasnije, ali ne bi se kupala da je prevelika gužva na plaži. Naravno da će se kupati. Kupam se inače, ali naravno da ću se kupati. Jel? Bojim se kupa u moru jer je pretoplo, tako da idem malo u riku, idem tamo u Žrnovnicu, to mi je lipo, ladnije i tamo. Ja sam se kupao i kupat ću se uvijek. Ne znam, ja se nisam kupao, inače se manje kupan, doduše unuk je bio na more, a ne znam šta da vam kažem jer nisam dovoljno upućen. To se prenosi kapljični dodirnoj krvlju, preko igala i koje, recimo, ja sam jako uredna osoba i ove čikove uopće ne želim ovuda bacat i treba se držati nekoga reda. To se nauči u Njemačkoj. Pa hoću, da vam rečim pravo. Jer ću onda zakržljati skroz. Činjenica je da broj oboljelih od koronavirusa raste, ali i da turisti pristižu na Jadran. Pa ostaje zanadati se da će turista biti sve više, a oboljelih sve manje. U pandemiji koronavirusa bicikl se iskazao kao prilagodljivo i učinkovito sredstvo prijevoza i kao neizostavan dio prometnih politika. Nažalost, u Splitu je vidljiv nedostatak prometne kulture, biciklističkih staza i korištenja bicikla u svakodnevnom životu. No negativan trend polako se mijenja. Bicikl postaje sve popularnije prijevozno sredstvo, a u gradu najavljuju nova ulaganja u biciklističku infrastrukturu.
Split je tek 2015. dobio svoju prvu službenu biciklističku stazu dugu 15 km, koja povezuje područje istočnog ulaza u grad i zapadnu obalu. 5 godina nakon staza će dobiti svoj nastavak. Ljubitelji pedaliranja tako će moći biciklom od zapadnog ulaza u Split pa sve do Žnjanskog platoa. Grad Split i gradonačelnik na čelu toga projektnog tima su već napravili projekt i kreće izvođenje jedne biciklističke staze od Rive preko Bačvica, Zente, Trstenika, Žnjana do hotela Duilovo, a onda je u idućoj fazi projekta je predviđeno sve do Stobreća nastavak i poprečno povezivanje grada Splita ove dvije biciklističke staze, znači ove sjeverne i te nove južne, Dubrovačkom ulicom i Velebitskom ulicom. S uređenjem nove biciklističke staze krenut će se čim okolnosti dopuste, a nakon provedene javne nabave za radove, čija je vrijednost gotovo 140.000 kuna, za izvođača je izabrana jedna zagrebačka tvrtka. Planirana biciklistička trasa bit će duga 5100 metara. Najviše je to što se moglo postići s obzirom na infrastrukturu, ukazuje nam Denis Špadina, predsjednik Biciklističkog saveza Splitsko-dalmatinske županije i jedan od ljudi koji stoji iza idejnog rješenja nove biciklističke staze. Ova staza Žnjan će biti gotova, ja sam nadam, kroz neki mjesec dana, jer izvođač je izabran i već bi trebao završiti to, nego radi korona krize nije mogao raditi, pa ne znam sad kad će započeti. Svakako kad započne, za 20 dana je gotovo, a onda se ide odmah u treću fazu i dalje na ovaj poprište. Nadam se u roku od godine dvije dana ćemo imati neki 100 km biciklističkih staza u gradu Splitu. Staza kreće s dna Rive od ulaza u Dioklecijanove podrume, a preko same šetnice se neće moći prometovati, kaže Špadina, budući je upravo to pitanje najviše brinulo građane. Broj biciklista, posebice u razdoblju epidemije u gradu pod Marjanom, značajno se povećao, 3 do 4 puta. Da, jako je popularan. Po informacijama iz bicikliških dućana, 3 do 5 puta se povećao broj prodanih i broj servisiranih bicikli. Kolege serviseri mi kažu da imaju bicikle koje su stale 20 godina u nekim šupama i ljudi ih sad izvlače, servisiraju i voze, što je najvažnije. Iduća staza koja je u planu je ona od Žnjana do Stobreća. Iz grada potvrđuju kako će, s obzirom na prostorne uvjete i dosadašnju prostorno-plansku dokumentaciju koja nije predviđala izgradnju ove vrste komunalne infrastrukture, urediti prometnu signalizaciju kako bi doprinijeli povećanju sigurnosti. I dok je po pitanju uređenja biciklističkih staza za sada Split na začelju ljestvice u Hrvatskoj, postaće prvi grad u Hrvatskoj koji će dobiti elektronske punionice za brzo punjenje električnih bicikla. To su prve takve punionice općenito u Republici Hrvatskoj. Znači, vi do sada u Republici Hrvatskoj niste imali brze punionice za električne bicikle kao što imate za brze punionice za aute, to ste vjerojatno svi čuli. Punionice će biti postavljene i u ostatku Splitsko-dalmatinske županije, a njihov broj ovisit će o interesu biciklista. Program Splitskog ljeta započinje 14. srpnja premijernim izvođenjem opere Lombardijci. Reduciran program festivala ponudit će po jednu opernu i baletnu premijeru te 3 dramske, ali planiran je veliki broj koncerata, 2 izložbe i projekcija filmova s Pulskog festivala. Moto ovogodišnjeg Splitskog ljeta je Osjeti, okusi i ukusi Mediterana. Uz Peristil, Sustipan i Meštrovićev kaštelet, umjetnici su ove godine dobili još jedan scenski prostor, dvorište nadbiskupskog sjemeništa. Novost je i to kako se na Sustipanu odustalo od tribina, pa će se predstave moći gledati s madraca za napuhivanje na kojima će sjediti po 2 gledatelja. Mjesecima su se ovi ljudi pripremali, mjesecima su čekali ovaj trenutak izlaska pred svoju publiku i to će se dogoditi u najboljem trenutku. Ovo će biti uistinu veselje kako umjetnosti, tako i entuzijazma i te pozitivne zaraze virusa umjetnosti. Na samom otvaranju Splitskog ljeta premijerno će se izvesti Verdijeva opera Lombardijci, remek djelo tada mladog skladatelja. Redatelj je Robert Borković, a dirigent Ivo Lipanović. Drugi naslov je Nabucco, Giuseppea Verdija, u kojem sudjelujemo moja draga kolegica, ravnateljica drame, gospođa Jelena Bosančić, kao redateljica, odnosno Žorž Paro, pokojni naš redatelj i mentor, i ja u ulozi dirigenta, i u najgoroj situaciji Vrlika nije odustala od nas i bila nam je zapravo i poticaj iza leđa. Oni su mjerili gledalište, bazen, koliko ljudi može stati u stopama, ovako, onako, i govorili stalno, mi smo uz vas, Ero ide. Pošto je ovo operni festival, onda smo imali čistu logiku, ako ide Ero u Vrlici,
iće i Lombardijci. Balet priprema premijeru Korero Fado, a koreograf će biti Portugalac Daniel Cardoso. Priprema se također i jedna baletna gala večer. U ovom gala koncert mi ćemo imati i goste iz Njemačke, iz Minhena, koji će imati svoj broj, ali s druge strane ovaj plesač iz Njemačke će plesati i sa Evo Kapilovskom, tako da gala će biti vrlo zanimljivo. U dramskom dijelu programa očekuju nas tri premijere, među kojima je drama Dom za nezabrinutu djecu, koju je napisala ravnateljica drame Jelena Bosančić, a koju je režirao Ivan Plančić. Tu je i premijera duo drame Francuzica. Prva premijera je tekst našeg pokojnog glumca Ilije Zovka, koji je bio stvarno divan kao kolega, još divniji kao glumac. I to je jedan omaž staroj predstavi u kojoj su igrali on i Zoja, za koju on i za ulogu dobio nagradu na Marulićevim danima. I jedna predivna priča o dvoje ljudi koji se traže, koja je sve vremenska, neovisno o situaciji u kojoj se nalazimo. I premijerno će se izvesti 23. srpnja u Sjemeništu. Evo, danas su pronašli taj svoj prostor tog predivnog parka. Snježana Sinovčić Šiškov i Trpimir Jurkić, znači u glavnoj ulozi i ujedno kao koautori ili redatelji projekta. U premijernom dijelu programa Splitsko ljeto donosi i koprodukciju HNK Split i Gradskog kazališta mladih u predstavi Teške ljubavi prema zbirci novela Itala Calvina u režiji Aleksandra Švabića. U nizu koncerata nastupit će tenor Ramon Vargas i zagrebački Mariachi Los Caballeros, Lado, ali i nacionalna dramska prvakinja Ksenija Prohaska s glazbeno-dramskom pričom. Kaštelansko kulturno ljeto ove će se godine održati od 4. srpnja do 29. kolovoza. Zbog pandemije koronavirusa, program manifestacija nešto je skromniji nego proteklih godina. Svi događaji u sklopu festivala održat će se na otvorenim pozornicama uz pridržavanje propisanih protuepidemijskih mjera. Svečanost otvaranja kulturnog ljeta započinje 4. srpnja koncertom Masima na igrišću u Kaštel Štafiliću s početkom u 21 sat, a svečano zatvaranje manifestacije bit će 29. kolovoza u Podvorju u Kaštel Sučurcu koncertom mladih hrvatskih glazbenika. Iako će broj zabavnih i kulturnih manifestacija ove godine biti znatno manji nego ranijih godina, kaštelani su ponosni što ove godine ipak neće morati prekidati tradiciju kaštelanskog kulturnog ljeta. Ove godine će biti u smanjenom obimu, znamo već zbog čega, zbog ovih epidemioloških razloga, ali evo čas mi je, drago mi je da smo ipak mi kao Kaštela pokazali se kao za sada dosta siguran grad, pa imamo mogućnost barem jedan dio programa od prije održati i ove godine. Znači ima puno manje događanja, ali sva događanja su kvalitetna i dobra i cilj nam bio da održimo ona koja su i prije bila tradicionalno, samo u nekom drukčijem obliku. Pridržavajući se uputa Nacionalnog stožera civilne zaštite, pojedina događanja nije moguće održati. Tako će ove godine izostati dječji program, gastro manifestacije, određene sportske manifestacije, ali i dio zabavnih. Sva događanja će se ove godine održavati isključivo na lokacijama gdje se može održati ova distanca. Znači, to je igrišće u Kaštel Štafiliću, Brce u Kaštel Kambelovcu, Novi park u Lukšiću i u Sučucu ispred nadbiskupskog kaštela. Poštujući upute Nacionalnog stožera, nastojalo se obuhvatiti što veći broj tradicionalnih događanja koja su se održavala proteklih godina. Pa evo, znači svake godine se održavala već tradicionalno večer dalmatinske pisme, to je bila ono višednevna manifestacija. Ove godine će biti samo jedna večer, to će biti trivijalna klapska večer. Također će naše ove klape imati veliki broj koncerata tokom ljeta. Veliki broj predstava će biti, znači sve ono što se može organizirati uz ove epidemiološke mjere. A na kraju, dakle, u 8. mjesec će biti Dani Miljenka i Dobrile, to su naše tradicionalne večeri. Ove godine neće biti predstava uživo jer ima veliki broj sudionika, znači izvođača predstave, nego će biti predstava prikazana na velikom ekranu. Ali isto jedna od lijepih večeri u tih danima Miljenka i Dobrile će biti romantika po zvijezdama, gdje će se prikazivati ljubavni filmovi.
Kaštelani i njihovi gosti ovog će ljeta moći uživati u predstavi Čiro u izvedbi Tarika Filipovića. Na Barbarincu će zapjevati TBF. Organizatori Livestock Festivala priređuju kreativne radionice uz koncerte grupe Coyote, Mort, Kries i Ritam srca. 8. kolovoza u sklopu Dobrilinih glazbenih večeri u Kaštel Kambelovcu pred kaštelanskom publikom zapjevaće i Vana. To su Dobriline glazbene večeri, znači naša Vana i Neverink. To će biti isto jako lijepo. I nisam rekla, ove godine neće biti onih zabavnih fešta sa hranom, jer stvarno to ne možemo organizirati, veliki je rizik za zdravlje i stanovništva našeg domicilnog i turista, ako ih bude, nadamo se da će ih biti. Dio programa ovogodišnjeg kaštelanskog kulturnog ljeta održava se u suradnji s tamošnjom turističkom zajednicom. Kao i svake godine nastojat ćemo održati tradiciju arije i duete. Radimo svake godine u suradnji sa Antonijom Teskerom i Janom Zebić-Kostel, sopranisticama iz Kaštu Staroga. Baš one i osmišljavaju program. Planirali smo za ovu godinu arije i duete tematski iz opere Nikola Šubić-Zrinski. 2.8. na igrišću, veliki prostor, mogućnost održavanja distance i naravno posvećeno obilježavanje obljetnice Oluje ovdje u Kaštelima. I ljubitelji džeza doći će na svoje. Isto tako 21.8. na igrišću Boje džeza, džez večer, isto već tradicionalna manifestacija. Glazbeno društvo Biranje ovdje iz Kašte Lukšića i njihovi gosti će napraviti jedan predivan koncert. Isto razlog, igrišće je već tradicionalno mjesto, a ove godine izgodno jer je moguće održavanje distance jer je zaista jedan lijepi i veliki prostor. Uvertira u kaštelansko kulturno ljeto započinje ove subote 27. lipnja kada je na rasporedu već tradicionalna nostalgija manifestacija tradicije i obrtništva koju uz suradnju s udrugom Šušur organizira turistička zajednica na rivi u Kaštelu Novom uz koncert klapa i defile narodnih nošnji. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima mreže TV Split za danas. U nastavku programa doznajte kako nas vrijeme očekuje sutra. Lijepi vam pozdrav.